Pozdrav lažovi! Vjerovatno ste već nekad prije čuli za ideju u kojoj se samo najpopularniji i najbolji klubovi Europe natječu između sebe. Natjecanje koje bi vrtilo puno veću lovu od Lige prvaka i natjecanje u kojem ne bi bilo sirotinje koje im i onako samo ruši gledanost. Jer kojem se na primjer Englezu uopće gleda neki Cluj, Ferencvaros, Dinamo ili Zvezda u Ligi prvaka? Ta ideja nije nova, ali nedavno je izašlo nekoliko novih informacija kako bi ta liga izgledala i kada bi uopće to natjecanje počelo. O čemu se točno radi, pogledajte u nastavku videa. Dakle, kaže ovako. Ako je suditi po britanskim medijima, Liverpool i Manchester United navodno već pregovaraju o pridruživanju ovoj ligi, koju začudo FIFA podržava, direktno se uplićući u rad Europske nogometne organizacije. U pozadini svega je novac, i to ogroman novac. Naime, navodno su financijeri spremni osigurati više od 5 milijardi eura za natjecanje u kojem bi igralo najviše 18 klubova iz Liga petice, a navodno je više od 12 njih već započelo s pregovorima o novom natjecanju. Ne treba ni spominjati da predsjednik Reala Florentino Perez odavno navija za ovakvu ligu i da će prvi stati u red da kraljevi budu među osnivačima tog novog spektakla. Znači, ako ima istine u ovim nagađanjima, FIFA se otvoreno miješa u rad UEFA i želi iskoristiti priliku da zaradi još malo novaca ili bolje reći da dio UEFA-inog kolača otme samo za sebe. Da li je to stvarno moguće, pitate se? Nažalost, kada je u pitanju novac, da, sve je moguće. FIFA će vrlo lako naći sponzore koji će olupati masnu lovu, jer ovo natjecanje bi pobudilo sigurno više interesa od same Lige prvaka, koja je momentalno najjače klubsko natjecanje na svijetu. Tako da, kao što ste čuli, tih 5 milijardi eura o kojima se priča, vjerujem da ne bi bio baš nikakav problem. Pitate se da li bi neki od najvećih klubova Europe bez grižnje savjesti napustili UEFA-inu Ligu prvaka i prebacili se u tu, nazvat ćemo je FIFA-inu Super Ligu? Ja vjerujem da bi. Razlog je naravno opet novac. Bogati klubovi sve više troše i logično teže tome da budu još bogatiji kako bi mogli trošiti još više i više i više. Za svaki klub koji bi pristao igrati tu Super Ligu, kažu da bi automatski bio nagrađen sa 100 milijuna eura. Ludo, zar ne? Još luđe je što planiraju da bi pobjednik te Super Lige dobio nekoliko stotina milijuna eura za nagradu. Kaže, po nekim izvorima, klubovi osnivači te lige bi imali zaštićen status i 20 godina ne bi mogli ispasti iz lige, a jedna od glavnih ideja vodilja je smanjiti utjecaj zastupnika, to jest menadžera igrača, na čije se provizije troši veliki novac. UEFA se naravno zgraža nad tom idejom, jer kao nedopustivo je da se nogomet dijeli na bogate i siromašne, dok je recimo istovremeno sama UEFA podijelila Ligu nacija baš točno tako po istom sistemu. Na jače i slabije reprezentacije. A zašto? Pa opet zbog novaca, da bi dobili više atraktivnijih utakmica i uzeli veću lovu od sponzora, TV prava itd. Ali ne radi se samo o Ligi nacija, pa UEFA-ina Liga prvaka osmišljena je tako da samo njezino ime nema nikakvog smisla. Ne igraju samo prvaci svojih država u Ligi prvaka kao što je to nekada bio slučaj u Kupu prvaka. U današnju Ligu prvaka znate i sami tko ima najviše šanse da upadne. Jasno, klubovi sa najviše novaca. Ali ajmo reći teoretski da dođe do toga da se stvarno osnuje ta Super Liga. Tko bi u njoj uopće igrao? Naravno, najatraktivniji i najbogatiji klubovi iz Liga petice. Kako kažu, Liga bi brojala 18 klubova. 5 bi ih bilo iz Premier Lige. United, City, Liverpool i vjerovatno Chelsea, Tottenham ili Arsenal. Iz Španjolske Barca, Real i Atletico, iz Francuske Paris Saint-Germain, plus vjerovatno Lyon i Marseille, iz Italije Juve, Inter, Milan, možda čak i Roma i Lazio, iz Njemačke vjerujem Bayern sigurno, pa možda i Dortmund i Leipzig. Ovo su sve naravno samo moja nagađanja i ovo ništa nije službeno. Ono što je stvarno zanimljivo jest da oni žele ligu sa 18 klubova u kojoj bi se igralo 34 kola i onda bi se još išlo u play-off.
a da paralelno sa time svi ti klubovi igraju i domaća prvenstva i kupove, reprezentacije da igraju kvalifikacije za Europsko i svjetsko prvenstvo i još u sve to Ligu nacija. Ovaj dio mi nije nikako jasan kako to misle izvesti, jer već sad je, ako i zaboravimo na nevidljivog neprijatelja, kalendar toliko pretrpan terminima da bi umjesto nogometaša trebali početi razvijati robote koji će biti u stanju igrati svaki drugi dan jednu utakmicu. Znači, da skratim, ovo je jedna velika boleština u kojem smjeru ide i nogomet i ljudi koji ga vode. I to sve pod motom We care about football ili For the game, for the world. Korona kriza mogla bi imati veliki utjecaj na nogomet i ako najbogatiji klubovi Europe osjete da bi se mogli naći u bezizlaznoj situaciji, Europska Superliga mogla bi postati realnost, na užas onih koji neće imati pristupa tom velikom fondu nagrada koje bi liga nudila. Ostali će dobiti mrvice sa stolova, urušit bi se mogao i postojeći sustav transfera pomoću kojih klubovi u državama poput Hrvatske pune svoje proračune. Ali možda sve ipak ostane na još jednom probnom balonu, jer teško je zamisliti da bi se sve moglo pokrenuti već 2022. godine, kako su oni to zamislili. Jedan od izvora vjeruje da je nemoguće uopće pokrenuti tako nešto bez UEFA-ine potpore i da će sve biti jasnije tek 2024. za kada se očekuju nove promjene u Ligi prvaka i ostalim europskim kupovima. Znam da će neki od vas mlađih reći wow, pa to bi bilo baš super, svaki drugi dan bilo bi odličnih utakmica za pogledat. Mislim da se varate, a evo i zašto. Kad sam ja bio klinac, nogomet se gledao sa puno većim guštom. Prije svega, nije bilo kao danas toliko mogućnosti da uopće gledaš sve što poželiš preko interneta, a i recimo sama Liga prvaka je imala tek 4 grupe i nakon toga je išlo četvrtfinale, polufinale i game over. Ali svaka ta utakmica čekala se kao da je praznik. Polufinale 1997. recimo, Dortmund protiv Manchester Uniteda ili Ajax protiv Juvea, pa to je svijet stao na 90 minuta. Danima prije utakmice se pričalo o tome ko će koga proći, tko će biti u prvih 11, tko će završiti u finalu. Iščekivalo se, barem mi koji smo bili zaluđenici nogometom, stvarno smo iščekivali. A danas? Danas ima toliko vrhunskih utakmica da postaje naporno i dosadno. E, sutra igraju Juve i Barca, ma koga briga jebote, svaki tjedan gledaš i Juve i Barcu. Dosadili su, brate, toliko je utakmica da ni ne možeš ispratiti sve što bi htio, osim ako ti nije posao da sjediš doma i ne propuštaš derbije. I sad zamisli još da stvarno naprave Superligu koja bi se igrala paralelno i sa prvenstvima, i sa kupovima, i sa Ligom prvaka, i sa Europa Ligom, i sa kvalifikacijama za Europsko i svjetsko prvenstvo, i sa Ligom nacija. Pa to bi bio smak svijeta za nogomet. Slažete li se sa mnom? Pišite mi u komentare. Hvala vam što ste gledali video. Ako želite pomoći rastu kanala, podijelite video na društvenim mrežama ili svojim prijateljima. I ne zaboravite, vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi lažovi i lijep pozdrav. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, imamo, nećemo sve.